Da, da, idem, idem. Mi ćemo vas zapršiti i držati vam. Davorka, ti idi s njom. Hvala vam što ste došli popratiti našu akciju Socijaldemokratska platforma žena Glasom protiv nasilja. Ja sam Andreja Marić, saborska zastupnica i predsjednica glavnog odbora Socijaldemokratskog foruma žena Hrvatske. Ovo je treća akcija za redom koju Socijaldemokratski forum žena organizira prvog petka u mjesecu, dakle ovdje smo treći puta. Akcija ima naziv Glasom protiv nasilja, jer mi kao pojedinci i kao društvo ne smijemo šutjeti i ne smijemo zatvarati oči pred bilo kojim oblikom nasilja. Prije nekoliko dana, 25.11. obilježavali smo Međunarodni dan borbe protiv nasilja nad ženama. To ne smije biti samo deklarativno i prigodno obilježavanje, već zahtijevamo da kao društvo imamo nultu toleranciju na bilo koji oblik nasilja, a pogotovo rodno uvjetovanog nasilja, dakle nasilja u obitelji i nasilja prema ženama.